Pozdrav ljudi i dobrodošli u moj vrt. Moj vrt je smješten u mjestu Gdinj na otoku Hvaru. Kako su na otoku Hvaru dosta visoke temperature, odlučila sam se imati ove podignute gredice kako bi se vlaga zadržavala što više. I također sam odlučila staviti ovu mrežu da bi zaštitila što više svoj vrt od visokih temperatura jer je počelo u jednom trenutku sve goriti. Neke biljke su preživjele kao što možete vidjeti, nekima godi temperatura, a neke su već kraju. Cijeli vrt prati ova staza koju sam sama napravila. Ove ploče su sa starih kuća koje su se urušile, tako da sam ih iskoristila. Također sam iskoristila i ovu staru bačvu u koju sam posadila ružu, daliju i suncokret. Mislim da baš lijepo izgleda. Ovdje tu imam ovaj luk. Ovo je luk najobičniji za ruže kojeg sam iskoristila kako bi bila potpora ovoj tikvi. Ovo je tikva lufa, to je prirodna spužva. Ovi plod se pusti da se tako osuši na biljci, zatim se otvori i koristi za spužvu, za tuširanje ili pranje posuđa. Drugi dio vrta također prate ove gredice. Tu sam smjestila svoj staklenik u kojem uzgajam sadnice za svoj vrt i trenutno je u pripremi uzgoj sadnica za jesen.